Hvala lijepo poštovane kolege, hrvatska javnosti. Želim vam danas pripovijedati o jednoj zemlji. Mala je to zemlja, velike ljepote, ima modro, čisto more, ima zlatnu ravnicu, ima pitome brijege, bogata je vodom, bogata je plodnom zemljom. Ali nažalost u toj lijepoj zemlji je malo radosti. To je zemlja u kojoj se krade doslovno sve. Od željeza, novca, pa smo tako imali neke afere medija, plinovi su se davali za cent, tuneli su se farbali po nekoliko puta, kradu se stanovi i apartmani, pa krade se čak i budućnost kada se Zakonom o savjetima mladih želi ugušiti svaka participacija mladih i ograničiti je samo na mladež, odnosno podmladak vladajuće stranke. Zemlja je to u kojoj istinu ne definiraju vodeći jezikoslovci, nego istaknuti vladajući političari koji kažu da nikada ne lažu, samo nekada govore neistinu, koji su reducirani u izričajima i kojima je bitnija percepcija stvarnosti nego stvarnost sama. Zemlja je to u kojoj se demokracija pretvorila u demokraturu, inverziju demokracije, zapravo ismijavanje koncepta demokracije i privid demokracije. Jer u toj zemlji vlada stranka koja je osuđena za kriminal. U toj zemlji su svi jednaki, ali su neki jednakiji od drugih. U toj su zemlji svi nevini, ali su neki neviniji i kad to nisu. Zemlja je to u kojoj je bitniji jezik nego ono što se njime govori. Zemlja je to u kojoj ljudi nakon cijeloga života rada kopaju po kantama za smeće da bi doslovno preživjeli. To je jedna ranjena, opljačkana, ponižena i ispražnjena zemlja, jer kako se ukralo sve u njoj, ukrala joj se i budućnost, ukrala joj se i mladost, jer mladi ljudi u njoj ne vide perspektivu, ne vide napredak, ne vide svoju budućnost. Ali tako vam je to valjda u obitelji, kako bi rekli isto neki pripadnici te vladajuće osuđene stranke. Možete li pogoditi, dragi prijatelji, dragi slušatelji, o kojoj se zemlji radi? Nije još kasno. Za ovu zemlju još ima nade. Jer kada nepravda postane zakonom, a vidimo da to iz dana u dan postaje, jer u toj zemlji vas kadija tuži, a kadija i sudi, a oni koji bi trebali progoniti kriminalce i u korupciju ogrezle političare s njima ispijaju kave i dogovaraju sastanke o stanovima, jer kada nepravda postane zakonom, otpor postaje dužnost. Mi socijaldemokrata ovaj posao ozbiljno shvaćamo i ako ste prepoznali zemlju o kojoj govorimo, ovo je slika onakve zemlje kakvu mi ne želimo. Svoj politički rad, svoj politički kapital ćemo uložiti da od Hrvatske napravimo upravo sve suprotno od ovoga što sam rekao. U ime Kluba zastupnika Fokusa i Reformista govorit će poštovana zastupnica Natalija Martinčević. Izvolite. Poštovani predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege. Danas je saborska većina HDZ-a i vjernih im partnera odradila još jedan ozbiljan posao u velikom projektu Andreja Plenkovića Zaustavimo pres, zaustavimo DORH, zaustavimo USKOK. 30 smijenjenih ministara te cijeli niz uhićenih, osumnjičenih, optuženih državnih tajnika, savjetnika, predsjednika i članova uprava, a da ne govorimo župana, gradonačelnika, načelnika te svih ostalih vrlih HDZ-ovih kadrova na ovaj ili onaj način povezanih s korupcijom, nasiljem, alkoholiziranim incidentima. Ne daju Bog zna kakvu sliku o stranci i državi koju vodi Andrej Plenković. A posebno u svjetlu činjenice da postoje neki zločesti mediji koji takve stvari i objavljuju. Da stvar bude gora po premijera, sve se češće u naša posla upliće i europsko tužiteljstvo
i nemilice pokreće istrage o koruptivnim radnjama opet HDZ-ovaca. Idu čak dotle da istražne radnje provode i u ministarstvu ministrice miljenice Nine Obuljen Koržinek. Dakle, s jedne strane izbori su tu, a i neko u Europi očito prati afere koje u Hrvatskoj pod HDZ-om izlaze kao na traci i sve se to na kraju vrti po televizijama i portalima. I tome treba stati na kraj, odlučio je premijer i ozbiljno se bacio na posao. Prvi dio plana, mediji. Odrađeno. Lex AP izglasan, ali to ne mijenja činjenicu da će istraga zbog objava detalja iz postupaka i istraga zbog vrlo rastezljivog i potrebama prilagodljivog pojma interesa javnosti moći biti pokrenuta ukoliko tako odluči Državno odvjetništvo, što nas dovodi direktno do drugog dijela plana, a to je Todorića za glavnog državnog odvjetnika. Turudića koji nije iznosio premijerovim romansiranim rječnikom rečeno reducirane istine, već je svjesno lagao u niz navrata, a ključno pred saborskim odborom. Lagao je o broju dana koliko je zataškavao predmet svog bratića, dakle nije mjesec i pol, već je 206 dana. Sigurno će neko povjerovati da sudac Turudić 206 dana nije vidio predmet svog bratića na svom stolu. Lagao o svojim sastancima i kontaktima sa osuđenim Zdravkom Mamićem i lagao o apsolutno svemu vezanim uz gospođu Josipu Rimac. Turudića sa svojim prisnim kontaktima, od kojih su neki zabilježeni i na stotinama poruka koje cure na dnevnoj bazi, sa osumnjičenima, optuženima, osuđenima i sa cijelim spektrom osoba koje mediji nazivaju kriminalnim miljeom. Prema članku 305 Kaznenog zakona, davanje lažnog iskaza svjedoka ne samo pred sudom, već i u upravnom postupku, prekršajnom postupku ili čak samo u disciplinskom postupku kaznit će se kaznom zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Za laganje na saborskom odboru dobiva se mjesto glavnog državnog odvjetnika. To je prijedlog našeg premijera i to je danas izglasala HDZ-ova većina. I teško je odlučiti što je ovdje od izlika i opravdanja bilo teže slušati. HDZ koji je argumente oporbe uspio povezati čak i sa Alojzijem Stepincem ili izjave nekih koalicijskih partnera. Oni mudri priču su ipak prešutjeli, ali neki su se poput HNS-ovog Štromara propisno osramotili, ali valjda će im vrijediti ulaznog mjesta na HDZ-ovoj listi u 3. izbornoj jedinici. Ali uz taj komični dio imamo i vrlo ozbiljne pa i opasne izjave premijera upućene DORH-u o tome čime bi se oni kada i kako trebali baviti. No, priča je prošla i pretpostavljamo da je sada pred nama i 3. dio ovog plana kojim će HDZ postaviti i našeg dečka za ravnatelja USKOK-a. I onda će valjda konačno ta silna buka, kako premijer to voli reći, u eteru se utišati, a korupcija HDZ-a u punom sjaju razmahati. Hvala vam. U ime Kluba zastupnika Hrvatskih suverenista govorit će poštovani zastupnik Marijan Pavliček. Izvolite. Poštovani predsjedavajući, kolegice i kolega. Hrvatska je otišla ka definitivnoj autokraciji. Kao što sam danas spomenuo, kakva vlast, takav i novi državni odvjetnik, kakva vlast, takav i Ustavni sud. Jučer smo imali još jedan u nizu primjera autokratskog vođenja države od strane premijera Plenkovića, gdje direktno prijeti DORH-u da se bavi sa poslovima svoje nadležnosti, a da se ne bavi sa poslovima koji su u ingerenciji Vlade. Ja nisam čuo da je u zadnjih 30 godina hrvatske samostalnosti iti jedan premijer ili predsjednik države na ovaj način se obratio Državnom odvjetništvu. To samo pokazuje da je Državno odvjetništvo zarobljena institucija, posebice nakon današnjeg glasovanja gdje je Ivan Turudić preuzeo čelno mjesto glavne institucije u borbi protiv organiziranog kriminala u Republici Hrvatskoj. Ništa bolje nije ni sa Ustavnim sudom. Jučer imamo, ja bih rekao, već žalosne izjave, to više nije ni smiješno, predsjednika Ustavnog suda Šeparovića koji obrazlaže odluku Ustavnog suda o tome da su zakoni, posebice Zakon o izbornim jedinicama u Republici Hrvatskoj, o izborima za zastupnike u Hrvatski sabor u skladu sa Ustavom. Pa pokušava na sve moguće načine obrazložiti
kako je taj zakon u skladu sa Ustavom. Još jedanput da podsjetimo, Hrvatska ima i danas 500.000 više birača nego odraslih stanovnika po zadnjem popisu iz 2021. godine. Izborne jedinice su sve samo ne prirodne cjeline, a predsjednik Ustavnog suda Šeparović se na sve moguće načine pokušava jučer objasniti ljudima kako je neobično da imamo takve izborne jedinice, ali da njih ipak nešto veže. Posebice recimo primjera je uzeo 7. izbornu jedinicu gdje imamo i Sisak i Karlovac i određene primorske gradove i otoke, pa govori njih veže to što je dio njih bio u Domovinskom ratu, odnosno razrušen, stradao u srpskoj agresiji, veže ih to što su dio njih u brdskom planinskom području, veže ih to što je dio njih u primorskoj Hrvatskoj, a sve njih veže isti kulturološki identitet. Da si jedan ustavni sudac, predsjednik Ustavnog suda može dozvoliti ovakav način braniti jedan zakon i nelogičnost izbornih jedinica i njihovih granica je jednostavno nepojmljivo. I to je samo još jedan dokaz da su hrvatske institucije zarobljene, da su u službi vladajućih i da ovo što se trenutno u Hrvatskoj događa u zadnjih nekoliko godina, a posebice u zadnjih nekoliko mjeseci, više liči na autokratske i diktatorske režime u azijskom kontinentu ili na afričkom kontinentu nego na zemlju Europske unije, na europske vrijednosti na koje se često poziva Andrej Plenković. No bez obzira na sve to, ja vjerujem da će upravo građani reći dosta. Dosta ovoj vladajućoj većini, dosta ovakvim izborima ljudi koji su kompromitirani, dosta zarobljavanja institucija. Odmorite se, zaslužili ste, a i hrvatski građani su zaslužili da se napokon odmore od vas. U ime Kluba zastupnika HSS-a i Radničke fronte govorit će poštovana zastupnica Katarina Peović. Izvolite. Dobar dan svima. Nakon ovog igrokaza glasanja o glavnom državnom odvjetniku mislim da je važno reći da postoji puno ozbiljnija dimenzija problema s imenovanjem Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika od izmjenjivanja poruka u melodrami Radost i lipota sa bivšom državnom tajnicom Josipom ex Rimac. Iako naravno da takve poruke nešto ilustriraju i čudi me da novinari o tome ne govore, to je trgovina utjecaja, članak 295 Kaznenog zakona, evidentno je da čovjek trguje utjecajem, no ono o čemu se govori u Virovitici gdje je Turudić bio predsjednik općinskog suda već 30 godina je puno ozbiljniji krimen, a spomenuo ga je predsjednik Milanović na press konferenciji, isto tako me čudi da novinari nisu se za to uhvatili. To je činjenica da je Turudić prije 30 godina ne slučajno ekspresno postao predsjednik Općinskog suda u Virovitici i da je s te pozicije 90-ih legalizirao otetu imovinu virovitičkih Srba. Znači fiktivnom tužbom se potraživala imovina, taj je igrokaz išao otprilike mazneš Srbinu auto, onda nađeš dva svjedoka koji kažu da si Srbinu platio auto, pa se objavi na oglasnoj ploči suda i tamo stoji 7 dana ta presuda koja prođe rok, Srbin se ne oglasi i onda mu se oduzme imovina. U to su, koliko čujem, od Virovitičana bili uključeni i viđeniji građani Virovitice, stoga nije čudno i zbog ovog, a i zbog ratnog puta koji se dovodi u pitanje Turudićeve da mu baš Đakić skače u obranu. Spominju se mnogi istaknuti Virovitičani u ovakvim kriminalnim radnjama koje su ozakonjene. Ozakonjeno bezakonje. A ko je to ozakonio? Pa Ivan Turudić. Pitanje je da li je on sudio u tim slučajevima, ali je sigurno da je bilo takozvanih, znači 17 presuda, takozvanih presuda iz ogluhe u vremenu kad je on bio predsjednik suda u Virovitici.
Osim što je sudjelovao u krađama Srba, očito je da je ravno iz rata na posao, instaliran na mjesto predsjednika Općinskog suda u Virovitici. Kažu ljudi da je bio dobar student, ali bili su i drugi pa nisu tako brzo napredovali. Postavlja se, ponavljam, pitanje njegovog ratnog puta, pa nije čudo da mu Đakić skače u pomoć. Ukratko, ova radost i lipota je farsa nakon tragedije. Tragedija je primarna akumulacija kapitala koja stoji, i to mnogi ne žele reći, iza svakog ili gotovo svakog bogatstva u Hrvatskoj. Todorić je napisao doktorski rad Oduzimanje imovinske koristi ostvarene kaznenim djelom, pa nije slučajno da se bavio oduzimanjem imovinske koristi. Vjerojatno ga je zanimalo da to dobro prouči, a ono što bi trebalo napisati kao doktorski rad je primarna akumulacija kapitala u Hrvatskoj. Ona je išla upravo ovako, batinjanjem, krađom i oduzimanjem, i to je prava istina o našim dečkima. To je prava istina o velikom Mati Rimcu, njegovom ocu Ivanu Rimcu. Ne pitaj me za prvi milijun, milijun je otjet iz slavonske drvne firme. To je istina o Virovitici, o Josipu Đakiću koji može maštati o meni kao Katiš Majser, ali je Josip Đakić kao i njegov sin presuđeni nasilnik koji je prijetio dakle ljudima, a njegov sin prijetio novinarima da će ga voziti u bunkeru. Na to, znači novinar zove Đakića pa mu sin kaže da razumi sina, a Đakić ga prijavi zbog neovlaštenog snimanja. To je ta pravda na hrvatski način kojoj se možemo nadati nakon što Turudić bude instaliran na glavnu poziciju glavnog državnog odvjetnika, a to je istina koja se sad diljem Hrvatske širi. U Puli imamo aktiviste koje tabanaju, tabana ih zaštitarska firma koju je unajmio grad Pula, tabana ih policija gdje ih zadržava više od 24 sata, opet znači pod paskom države i grada. Drugim riječima, i tamo gdje se nismo nadali ovakvoj primarnoj akumulaciji kapitala, a to je ta Istra, lijepa Istra, Istra koja nije isto što je Virovitica, pa tamo sad dolazi ono što je u Virovitici bilo 90-ih, tabananje, oduzimanje, razvlašćivanje naroda. I očito je da se tome treba suprotstaviti vlastitim tijelima. To je ta prava istina i o Puli i o Virovitici i o cijeloj Hrvatskoj. Kluba zastupnika HDZ-a govoriti poštovani zastupnik Ivan Kirin. Izvolite. Stil. Trebao sam uključiti, ali dobro. Ovo o čemu ću ja govoriti danas je mala repeticija onoga što se događalo drugog u Rijeci. Radi se o zdravstvu Rijeke. Povijest zdravstva Rijeke je povijest grada Rijeke, političkim mijenama podijeljenog na grad Fiume i grad Sušak sa granicom na simbolu rijeke Riječini. 1923. godine Talijani napuštaju Sušak, tada se intenzivira dalje gradnja Sušačke bolnice i tako je sagrađena za 2 godine 16. prosinca 1934. godine Banovska bolnica kralja Aleksandra I. Bila je to bolnica sa osnovnim odjelima i sa 180 kreveta. U Rijeci Fiume zdravstvo, odnosno bolnica Svetog Duha, Ospedale dei Spirito Santo, koja se poslije svoje lokacije u Kambjerijevoj, odnosno Čotinoj ulici, seli u zgradu Pomorske vojne akademije, gdje je i danas. Pri preseljenju je bilo 184 kreveta. KBC Rijeka je 3. po veličini KBC u Hrvatskoj i utemeljen je u ožujku 1982. godine spajanjem 5 bolnica: Riječke, Sušačke, ortopedske bolnice Kraljevica, dječje bolnice Kantrida, kliničke bolnice za plućne bolesti u Ičićima. KBC Rijeka je jedan od 5 kliničkih bolničkih centara u Hrvatskoj
i centralna bolnička ustanova na području Istre, Primorje, Like i Gorskog kotara. KBC Rijeka je nastavna i znanstveno-istraživačka baza Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci. Završetak druge faze gradnje nove riječke bolnice je put prema objedinjenom bolničkom sustavu KBC-a Rijeka. Ovo je najveća pojedinačna investicija od osamostaljenja Hrvatske u naše zdravstvo. Vrijednost investicije je 158 milijuna eura, a sredstva je u cijelosti osigurala Vlada Republike Hrvatske uz stalnu potporu i brigu premijera Andreja Plenkovića. Ubrzo nakon polaganja vremenske kapsule u rujnu 2019. godine počela je pandemija. Projekt nije zaustavljen, dapače završen je u svim planiranim rokovima. Svojom odlukom o osiguranju financijskih sredstava za gradnju druge faze riječke bolnice premijer Plenković je odigrao ključnu ulogu u realizaciji ovog najskupljeg i najvećeg infrastrukturnog projekta u zdravstvu. Riječani i svi budući pacijenti će biti zahvalni. Ovaj kompleks objedinit će sve bolničke sadržaje trenutno smještene na lokalitetu Kantrida i klinici za ginekologiju i porodništvo, ali će i osigurati zajedničke djelatnosti važne za unapređenje rada cijelog KBC-a Rijeka. Novi kompleks KBC-a Rijeka sastoji se od 70.000 metara kvadratnih korisne površine. Ova nova bolnica za majku i dijete, ženu, ima 224 kreveta i ukupno 40.000 kvadratnih metara namijenjenih medicinskih sadržaja. Centralna zgrada broji 8 etaža i 2 podzemne etaže koje su garaže sa 400 parkirališnih mjesta. Pored glavne zgrade izgrađen je termoekonomski blok sa višestrukom garažom te parkiralištem na krovu sa 180 parkirališnih mjesta. No, ovo je završena tek druga faza, a sada slijedi poslije ove druge faze na red dolazi treća faza nove bolnice za koju postoji studija izvedivosti i isplativosti, a to je definitivni rezultat će biti jedinstvena bolnička zaštita na jednom mjestu. Hvala vam lijepa, hvala na pozornosti. U ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta govorit će poštovani zastupnik Davor Dretar. Izvolite. Hvala vam najljepša, poštovane kolegice i kolege, hrvatska javnosti. Dakle, tresla se brda, Gradec i Pantovčak i rodilo se Niš. Svi smo znali što će se danas ovdje na glasovanju dogoditi. Svi smo znali da kako god bilo ko od danas nazočnih zastupnica i zastupnika ovdje u Hrvatskom saboru opravda svoj stav, naročito oni koji su danas stisnuli crveni gumb, komentari u medijima, komentari u javnosti bit će svakojaki. Moramo osobno kao Domovinski pokret priznati da dugo nismo vidjeli ovakvu dvorsku spletku, u stvari baš onako dostojnu kardinala Richelieua, jednog od najozbiljnijih igrača u svijetu politike koji se ikada rodio. Stvoriti jednu lažnu medijsku harangu protiv jednog čovjeka, ne bi li u stvari povratnim spinom sve one koji bi bili protiv njega na neki način optužili ili čak izgnali iz političkog prostora, moram priznati, je istinski zaprepašćujuće, a iz pozicije čovjeka koji se bavi politikom moram reći i impresivno. Odigrati ovakav dvostruki odbijanac, dupli pas u političkom smislu mogu samo ozbiljni igrači, a ozbiljni igrači na ovim područjima oduvijek su dolazili iz bivših sustava.
kako političkih, tako i onih vojno-sigurnosno obavještajnih, pa sasvim sigurno da i korijene cijele ove priče oko izbora suca Turudića trebamo tražiti upravo tamo i na tim mjestima, ne nužno unutar duboke, nego čini mi se ovdje očigledne i jasne, vrlo plitke i čitljive države. Zašto smo bili protiv, premda je u javnom prostoru o sucu Turudiću izneseno puno pozitivnih stvari? Nabrojat ću ih sve jer vidim u javnom prostoru da se ljudi pitaju. Da, čovjek je branitelj Domovinskog rata, nesumnjivo. Čovjek je donio presude koje su bitno promijenile način na koji Hrvati promišljaju svoje mjesto u politici, način na koji hrvatski narod vidi svoju zastupljenost u politici kroz promicanje njihovih interesa. No, je li to dovoljno? Dobra kvalifikacija, on je dobar čovjek, on je dobar vojnik, on je dobar sudac, ne smije zamagliti osnovno činjenično stanje. I prije, nazovimo je, afere, odnosno pojave silnih screenshotova, prijepiski sa raznim ljudima, činjenica jest da politika, u ovome slučaju politika vladajuće koalicije, postavlja glavnog državnog odvjetnika ili glavnu državnu odvjetnicu. Dakle, vratimo se samo na početak stvari. Da se cijela ova priča, da se cijeli ovaj, možemo slobodno reći, otrovni oblak nije pojavio u hrvatskoj javnosti, bilo bi potpuno razumno biti protiv ako si u oporbi. Oko toga ne bi bilo niti jedne jedine sumnje, niti bi bilo tko propitkivao odluku bilo koje oporbene zastupnice ili oporbenog zastupnika da stisne gumb protiv. Dakle, zašto bi sada i u ovome trenutku bilo kome padalo na pamet iz toga izvlačiti zaključke i iz toga naravno postavljati ponovno igrače na šahovsku ploču hrvatske politike. Tome jednostavno nema niti potrebe, niti zato ima smisla. Ove današnje odluke još su samo jednom pokazale da u Hrvatskoj postoji snažna misao koja kaže pa stvarno bi sada već bilo dosta da se i od stvaranja Hrvatske države, a i od puno, puno prije unazad, na ovoj političkoj sceni postavi i pojavi stranka koja će reći sad dovoljno je bilo vašega. Jer danas smo ovdje uglavnom na opću sramotu gotovo svih koji su u ovoj raspravi sudjelovali, čuli samo optužbe, čuli uvrede i čuli vi ste krivi, vi ste krivi. Dame i gospodo, jednako ste krivi svi vi, jer se svi vi izmjenjujete na vlasti od prvoga dana Hrvatske države. I svi ste vi odgovorni, svi ste vi krivi, ja vam suđenjem prijetiti neću, niti želim, niti mogu, niti smijem, nego svi ste vi krivi u vašim srcima, u vašim dušama, a slika vaše politike vidi se svakoga dana na hrvatskim ulicama i u hrvatskoj stvarnosti. Za to ste krivi svi vi. Hvala lijepa. U ime Kluba zastupnica Centra, GLAS-a i Stranke s imenom i prezimenom govorit će poštovana zastupnica Dalija Orešković. Izvolite. Dragi građani, dragi državljani Republike Hrvatske, Hrvatice i Hrvati, kao što je to nekada govorio Franjo Tuđman, dragi predstavnici nacionalnih manjina koje su njihovi zastupnici u Hrvatskom saboru danas izdali i svi ostali kojima je u ovoj lijepoj zemlji dom, želim reći nemamo Hrvatsku. Oteo ju nam je HDZ. HDZ kao koruptivna interesna zajednica organizirana u političku stranku koja je okupirala državu i 30 godina ju za sebe i za svoje potrebe svojata. Sprega politike i kriminala koja je vidljiva iz objavljenih poruka i prepiske između Ivana Turudića i Josipe Rimac pokazuje kako je ta kriminalna koruptivna hobotnica u samom srcu vlasti potkopala same temelje ustavnosti, samostalnosti i neovisnosti. Postali smo taoci korupcije
i nema nam rješenja bez sljedećih parlamentarnih izbora. Mora nam postati zajednički cilj opozicije, ali i svih poštenih hrvatskih građana, kraj HDZ-ovog kroja, državnog ustroja, izbornih jedinica, teritorijalnog ustroja i ustroja nadležnih državnih tijela i institucija. I kao što su mnogi prije mene snivali Hrvatsku državu, tako i ja želim da ishod sljedećih parlamentarnih izbora i svih izbornih procesa koji su pred nama bude novi kamen zaglavni, novi temelj Hrvatske države koja će biti skrojena po mjeri svakog našeg čovjeka, a ne po mjeri zločinačke bande proklete na vlasti. I moramo se ujediniti oko tog cilja. Ovakve moje riječi predsjednik Vlade Andrej Plenković naziva mržnjom protiv HDZ-a. Tu riječ mržnja ponavljaju za njim njegovi saborski trbuhozborci i klauni. Kažu da ja mrzim, a jedini koji Hrvatsku mrzi je upravo Andrej Plenković i čitav HDZ koji bez imalo razmišljanja, bez imalo savjesti glasa onako kako šef naredi. No kada ja kažem da je Andrej Plenković nositelj mržnje i taj koji mrzi, onda se moje riječi opisuju kao nešto vulgarno, nepristojno i bezobrazno. O, kako je to dvolično od HDZ-a. No na stranu ta dvoličnost. Ono što je danas HDZ napravio predstavlja zločin protiv države, zločin protiv njezine neovisnosti, zločin protiv zakonitog rada njezinih nadležnih državnih institucija i tijela. Pa onda ta riječ mržnja sada glasi: čuvajte mi Hrvatsku od niskosti, mržnje i HDZ-a. Doista pozivam građane da shvate kakvu nam prijetnju predstavlja ova interesna grupacija i da svoj glas za neku novu sretniju budućnost daju na sljedećim izborima. Hvala.